U subotu počinje Homosi teč, u sklopu kojeg će se ove godine održati čak 9 utrka. Okuplja dakle u ta 3 tjedna i više od 12.000 građana grada Rijeke, vrhunskih sportaša, maratonaca, ali i djece i osoba s invaliditetom, što nas posebice veseli. Otvara se sada već tradicionalnom utrkom po Trsatskim stubama, a završava najmasovnijom uličnom utrkom u Hrvatskoj. Festival kao i svake godine prati humanitarna akcija, ove godine pod nazivom Trči mi pomažem. A sama utrka znači sadrži taj humanitarni karakter koji je namijenjen pomoći znači sportu osobama sa invaliditetom, jednoj skupini koja već dugi niz godina ostvaruje impozantne rezultate na međunarodnoj razini i čime se mi kao Riječki sportski savez ponosimo. Utrka namijenjena osobama s invaliditetom i slabovidnima preimenovana je u memorijalnu utrku Milke Milinković. Time se odaje počast uspješnoj paraolimpijki koja je svake godine sudjelovala na festivalu. Novost je utrka za osnovnoškolce. Na način da će kao predstavnici škola sa svojim profesorima obilaziti kulturne znamenitosti grada Rijeke, na svakoj kulturnoj znamenitosti će dobiti određen papirić, odnosno zadatak, i morat će prepoznati iz tog opisa o kojoj sljedećoj kulturnoj znamenitosti se radi. Organizatori pozivaju zainteresirane trkače da se prijave na željene utrke do 20. travnja putem službene web stranice www.rijeka.ran, dok se na korzu mogu kupiti majice i narukvice, te na taj način se može pomoći osobama s invaliditetom.